za film. Ton. Ide. Kamera. Ide. Akcija. Stalo nam. Pustinju i pražu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Test. 1, 2. Kos, jel dobro ovako? Odlično. Super. Možemo ići snimati. 1, 2, 2, 1. Dobro ide zvuk. Idemo snimati. Dobro nam došli u svijet umjetnosti. U školu primijenjene umjetnosti i dizajna Osijek. Mi smo jedina škola u istočnoj Hrvatskoj koja obrazuje učenike u području likovne umjetnosti i dizajna. Stoga nam dolaze učenici iz svih 5 slavonskih županija, a često i sa šireg područja. Nakon što završite prvu zajedničku godinu, možete birati jednu od 6 vrsta dizajna koji su zaživjeli u našoj školi. To su grafički dizajn, kiparski dizajn, slikarski dizajn, dizajn unutrašnje arhitekture, aranžersko-scenografski dizajn i dizajn odjeće. Svaki od ovih smjerova ukratko će vam prikazati naši profesori, koji su ujedno i priznati akademski umjetnici. Nakon završetka 4. razreda vi imate svoje zvanje i možete pristupiti tržištu rada jer ste u potpunosti za to osposobljeni, kao i za pokretanje vlastitih poslova. Također, s obzirom da se opće obrazovni predmeti uče po gimnazijskom programu, možete polagati ispite državne mature i nastaviti svoje obrazovanje. A naši učenici najčešće nastavljaju na likovnim akademijama, bilo u zemlji, bilo u inozemstvu. Svi vi osmaši koji od malih nogu uvijek nešto crtate, dođite u našu školu i usavršite svoj talent, dođite u našu školu i uvjerite se koliko smo drugačiji. Dobar dan, dobrodošli u atelje aranžersko-scenografskog odjela. Upravo se nalazimo u ateljeu gdje 4. razredi izrađivaju rekvizite za svoj završni rad. Učenici nakon prve godine upisuju 2. razred, odabiru ovaj smjer kako bi se školovali i naučili nešto o aranžersko-scenografskoj struci. Oni izrađuju rekvizite za izlog, velesajmske štandove od lakih materijala i kombiniranim tehnikama. Mora imati bujnu maštu i vrlo zanimljiva idejna rješenja kako bi mogli kombinirati različite lake materijale i ostvariti sve svoje želje. Zato vas molim, upišite ovaj smjer jer mislim da je jako interesantan za vas. Dobar dan, dobro nam došli na smjer dizajn odjeće. Evo, ovo je učionica deo 1 gdje se odvija nastava kreiranja odjeće i dodataka. Tu su učenici koji inače od milja zovemo bolničari i ljepote. Ako me pitate što se to bude kad završi smjer dizajn odjeće u školi primijenjene umjetnosti i dizajna Osijek, onda ću vam reći da ćete steći znanja i vještine u kojem jednostavno možete komunicirati odjećom. Dakle, možete krenuti od početne likovne misli s crtežom, dakle modnim crtežom, pa preko konstrukcije odjevnog predmeta do same izrade, te njegovog predstavljanja u obliku modne fotografije ili modne revije. Upadaj. Ovdje na kiparskom odjelu mi nastojimo učenike upoznati sa svim tradicionalnim materijalima kao što su recimo glina i gips, ali isto tako i kamen, i metal, i drvo. U tu svrhu mi imamo nekoliko predmeta kojima se posebno učenici bave tim materijalima. Pa tako imamo obradu metala, obradu drva i kamena, obradu sadre, plastično oblikovanje. Svaki od tih predmeta pomaže učenicima da posebno razviju vještine za materijal koji istražuju. Sada tu učenici uče tehnologiju i slično. Naši učenici također imaju i predmete kao što su crtanje i slikanje, tehničko crtanje i tako dalje i oni tu razvijaju tu svoju tehničku stranu. Sada, naš zadatak kao profesora je također učenike izvesti na teren. To je ono čemu pridemo posebnu važnost, jer kada učenici izađu na teren, kada steknu to neko vanjsko iskustvo, tada se ta kreativnost puno više razvija.
Mi sa našim učenicima, kada dođemo u prirodu, kada dođemo raditi skulpture negdje gdje nije okruženje ovo školsko, tada oni u stvari sreću publiku, stvaraju tu neku interakciju i ta interakcija upravo razvija njihovu kreativnost. To je ono što je nama prvenstveno cilj i zato je kiparski odjel jedan od sveobuhvatnih odjela koji se upravo bavi takvim stvarima. Svi smo svjesni činjenice da nam se neki prostori svide na prvu, a neki nikada. I često ne znamo objasniti zašto je to tako. Dizajneri unutrašnje arhitekture znaju odgovor na to pitanje i ne samo to. Imaju pripremljen odgovor kako promijeniti prostor, kako ga prilagoditi, kako ga učiniti ugodnijim. Mi ovdje na smjeru dizajna unutrašnje arhitekture obrađujemo različite teme. Osim samog projektiranja interijera, imamo i oblikovanje i dizajn namještaja, susrećemo se sa fenomenom boja, odabirom materijala, povijest dizajna, povijest arhitekture itd. Projektirati prostor koji je ugodan nije jednostavna stvar, veliki izazov. Zato učenike pripremamo da se usavrše u svim tim poljima i budu spremni na samostalan izlazak u struku. Pozdrav! Nalazimo se na odjelu grafičkog dizajnera, a konkretnije u učionici grafičkih tehnika. U sklopu ovog predmeta učenici stječu vještinu izrade matrica i otiskivanja grafičkih listova u različitim grafičkim tehnikama, kako visokog tiska poput linoreza i linoreza u boji, tako i mehaničko-kemijskih tehnika visokog tiska kao što su suha igla, bakropis, akvatinta i kombinirana tehnika, te propusnog tiska kao što je sitotisak. Svi grafičari su vrsni crtači i dodatno razvijanje tih vještina omogućuju im predmeti crtanje i slikanje i ilustracija, gdje nastaju slikovnice za djecu, naslovnice, ilustracije za knjige, časopise, ambalaže i strip. Na odjelu se također bavimo i suvremenom grafikom. To je s grafičkim dizajnom gdje se učenici bave dizajniranjem logotipa, vizualnog identiteta, kalendara, plakata, letaka i sve onoga što nas okružuje u svakodnevnom životu. Valja napomenuti da postoje još predmeti pismo i tipografija koji su usko povezani s grafičkim dizajnom jer se bave dizajnom slova i samoga teksta. Slikarske tehnike je predmet koji će vas upoznati sa kako tehnološkim pristupom, tako i likovnim pristupom. Radi se o nosiocima slike, znači različitim nosiocima slike kako kroz povijest, tako i na današnji suvremeni način. Nosioc slike je znači sve ono na čemu se može slikati, s tim da se određeni nosioci moraju posebno pripremati za određenu tehniku. Tako imamo ulje koje možemo slikati na platnu, kartonu, na dasci i moramo vas time upoznati, znači tehnološkim pristupom kako pripremiti određen nosioc za određenu tehniku. Slika se znači na svim nosiocima od zida, papira, platna pa nadalje. Sada se i krećemo prema našoj galeriji, a istovremeno prema ateljeu u kojem možete iz priloženog vidjeti naše učenike kako slikaju ulje na lezonit pločama. Znači njihova prva ulja, monokromne slike, tako da možete vidjeti odmah kako se to rješava u praksi. Zato ćemo vam pokazati par učenika i njihove radove.
Bos, zapeo nam je. Na kraju krajeva, ponovno ne mogu, hoće se prije. Znači nama na Kipar... Ja sam gotova. Već. Da.